Da li žena može živjeti sama ići na umjetnu plodnju kako bi sama mogla imati djecu? Pogledajte kako lagano otvaramo vidike i kako počinjemo razmišljati. Može li žena živjeti sama pa da ima vještačku plodnju, uzeti će tamo nečije sjeme, znači od nepoznate osobe dobiti dijete i tako nema potrebi za muškarcom. Haram strogo zabranjeno iz razloga islam je dozvolio vještačku plodnju samo kada se radi o mužu i njegovoj supruzi. Samo ako se radi znači o plodnji, znači muž i njegova supruga. I čak šta više, supruga mora biti ta koja će nositi dijete. Kada bi uzeli znači, tečnost muža i ženi i oplodili i neka druga žena to nosila, to je po islamu zabrajno. A kamo ali koliko je zabrajno islamu da žena uzme tamo nečiju spermu, ne znamo ni koje ni šta je, oplodi sa svojom tečnošću i nakon toga se to ubrizga u nju i ona to nosi, to je po islamu strogo, strogo, ali baš strogo zabranjeno. <clears throat>